Poštovani gledatelji, dobra vam večer, počinje Dnevnik. Komemorativnim skupom žrtva Borova naselja za domovinu obilježena je 30. obljetnica sloma obrane ove vukovarske gradske četvrti i stradanja hrvatskih branitelja i civila. Sudbina i mjesto posljednjeg počivališta mnogih odvedenih iz Borovo Komerca do danas su nepoznati. Večeras u 20 sati i 10 minuta premijerno prikazujemo dokumentarni film Gdje je Miro, posvećen Vinkovčaninu Mirabelu Matičiću, izvedenom 1991. iz Borova Komerca, koji je do danas na listi nestalih osoba. Nakon polaganja vijenaca podno ostataka Borovo Komerca i mis zadušnice, program sjećanja nastavljen je u Borovu na obali Dunava, gdje spuštanjem vijenca i ruža u rijeku odana počast svim žrtvama koje su nakon sloma obrane Vukovara i Borova naselja zarobljene, dovedene u tadašnje Borovo selo, ubijene i bačene u Dunav. Komemorativnim skupom žrtva Borova naselja za domovinu obilježena je 30. obljetnica sloma obrane ove vukovarske gradske četvrti i stradanje hrvatskih branitelja i civila. Prigodan program održan je podno ostataka Borovo Komerca, gdje je tijekom domovinskog rata bio smješten izdvojeni dio vukovarske ratne bolnice u kojem su se tada nalazili ranjenici, ali i civili. Prema podacima vukovarskih stradalničkih udruga, u trenutku okupacije 19. studenog 1991. u bolnici i skloništu u Borovu Komercu bilo je oko 1000 civila i ranjenika. 115 branitelja i civila nasilno je odvedeno, izloženo torturama i ubijeno. Nakon završetka komemorativnog programa formirana je kolona sjećanja, čiji su se sudionici u molitvi uputili do župne crkve Gospe Fatimske, gdje je služena misa zadušnica. Ovako je to izgledalo 19. studenog 1991. godine. Marica je jedan od preživjelih svjedoka. Ja i čerka smo bili nepokretni. I kad su nas napali tu, i to je gorelo, kad je udarila valjda ta granata, oganj, to je od plafona do dole, skroz se zasijalo. To je sve gorilo i kuća, zgrada se dole spustala. Tukli su gore, gornji dio Borovo Komerca avionima, avionskim bombama koje su bile zapaljive. Zapalio se gornji dio, je gorio. Donji dio što je bilo, to su topovima i tenkovima tukli po nosivim stupovima. Glavni ulaz su zarušili. Boško je sa skupinom suboraca u želji da spasi ranjenike iz gorućeg Borovo Komerca upao u zamku neprijatelja. I tada započinje njegova golgota. I odmah je počela selekcija, pretresi, tu su nas u ovu halu prislonili. Mene su osobno skinuli golog, nisu našli ništa od oružja, pošto smo svi bacili. I obukao sam se, tražio sam vozač, ko rekao, hajde, uzeli su novac, nek bude. Kaže, neće ti više trebati ovaj to. Jedna slika ovom hrvatskom branitelju trajno će ostati urezana u sjećanje. Pred mojim očima tu sam jednom čovjeku sasvrti, rapav cijeli u leđa. Zašto? Šta? Ne znam. Niti se sjećam ko je, ni šta je. Uglavnom, to je ostalo meni cijeli život. Odmah su vršili odvajanja tu i jedan dio je ubijen tu odmah kod Borova Komerca, a drugi su prilikom hodanja ono u koloni što smo išli prema Borovo naselju, odnosno Borovskoj cesti. U toku hodanja toga izdvajali su iz kolone i sveukupno nam je tu negdje ubijeno oko 90 branitelja. Među njima i Anicin sin Vjekoslav. Došao je ovdje s ocem gasiti Borovo Komerc. Tu je zarobljen i odveden je na broj 33 na Trpinskoj cesti je ubijen. Njih 13 je tamo. Do sada sa toga mjesta identificirano. Nakon dugih godina traženja, Anica je uspjela doći do Vjekoslavovih posmrtnih ostataka. Dobili smo iz Beograda protokole. Pucano mu je u usta, imam i sada protokole i sve. Evo, čujem da neki ljudi podižu tužbe. Nažalost, imam svu dokumentaciju, ali
Nemam jednostavno hrabrosti ni snage. Kako može poruka biti? Može poruka da mi koji smo ostali živi, da se držimo nekako sve na sve godine, svake godine sve manje i manje. I da treba pričati o tome što je se dogodilo i sjećati se tih ljudi koji su dali svoje živote da bi mi danas živjeli u slobodnoj državi. Za posmrtnim ostacima mnogih još uvijek se traga. I 30 godina poslije isto pitanje. Gdje su naši najmiliji? Ima nešto oko 51 osoba. Možda nisu tačno rezultati, ali tu je negdje oko 50 osoba. Nadamo se da ćemo ipak naći svoje najmilije. Jednog dana da ćemo imati gdje svijeću zapaliti. Trebamo cijelo društvo, državni aparat, županija, grad, svi oni koji mogu pomoći, trebamo konačno rasvijetliti sudbine tih ljudi. Kao što se nikada ne smije zaboraviti ni sudbina mnogih odvedenih iz Borovo Komerca u logore. Torture su bile strahovite. Ja sam imao tu nesreću da sam među zadnjima ušao unutra i ko je god došao da vidi ustaše po glavi. Kod nas nije bilo ni o u od ustaša jer smo mi bili hrvatska vojska. Prvo odvedeni su u Borovo selo, tamo su bili u školi. Tamo je doživljena kalvarija, negdje preko 100 ljudi je ubijeno u Borovu selu koji je izvedeni iz škole. I onda su odvedeni poslije toga u pravcu prema Bogojevu gdje je i tamo bila tortura. Poslije Bogojeva su odvedeni u Stajićevu, Sremsku Mitrovicu i odvođeni su u Begejci. Brojna izaslanstva u spomen na žrtvu Borova naselja polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća odala su im dužno poštovanje. Nakon završetka komemorativnog programa formirana je kolona sjećanja koja se, predvođena stjegonošama, uputila do župne crkve Gospe Fatimske. Ovdje u crkvi Gospe Fatimske služena je misa zadušnica i zazvana Božja milost, jer ožiljci nakon 30 godina duboki su, a rane nisu zacijelile. Večeras u 20 sati i 10 minuta premijerno prikazujemo dokumentarni film Vinkovačke televizije Gdje je Miro, posvećen Vinkovčaninu Mirabelu Matičiću, koji je s grupom branitelja iz Vinkovaca otišao u pomoć Vukovaru. Nakon sloma obrane Borova naselja ranjen je, izveden iz Borovo Komerca, odvezen i ubijen s grupom branitelja, a njihovi posmrtni ostaci do danas nisu nađeni. Možda ovaj film prekine zavjet šutnje i potakne priziv savjesti. Možda. A nakon polaganja vijenaca podno ostataka Borovo Komerca i mise zadušnice, program sjećanja tradicionalno je nastavljen u Borovu na obali Dunava, gdje je spuštanjem vijenca i ruža u rijeku odana počast svim žrtvama koje su nakon sloma obrane Vukovara i Borova naselja zarobljene, dovedene u tadašnje Borovo selo, ubijene i bačene u Dunav. Nakon molitve sudionici obilježavanja zaputili su se i do spomen obilježja kod farme Lovas, još jednog stratišta vukovarskih branitelja i civila nakon okupacije Vukovara. Dobro je poznat križni put kojim su prošli mnogi zarobljeni branitelji i civili Borova naselja, a ovo mjesto pokraj Dunava u Borovu ostaće zapamćeno i kao mjesto masovnih ubojstava nakon okupacije Vukovara. Marija Šestan traži sina Tomislava koji je u trenutku nestanka imao 21 godinu. Iz Borova Komerca je doveden do Borova sela, tu u školu i dalje mu se gubi svaki trag. Da li je završio svoj život ovdje u Dunavu ili u nekoj masovnoj grobnici, ja ne znam. 30 godina tragam, pitam, molim. Za sve žrtve kojima je hladna rijeka postala posljednje počivalište, s brodice je pušten vijenac u Dunav, jer se mnogima svaki trag gubi upravo uz desnu dunavsku obalu kod Borova. Događaji u Borovu iz 91. i nakon 30 godina obavijeni su velom tajne. Jako teško se i prisjećati. Znači, svi mi članovi obitelji, svi mi koji smo bili ovdje i gledali to, slušali ili slutili što se događa, svi mi ove dane pokušavamo ne razmišljati o tome
što se događalo. Niti danas se ne zna koliko je od 50-ak nestalih branitelja i civila odvedenih iz Borova naselja skončalo baš ovdje, a koliko se bezimenih grobova krije na nekom drugom nepoznatom mjestu. Svi oni koji još uvijek traže svoje najmilije nadaju se nekim vijestima. Poručili bi svima onima da i ne peče savjesti i da kažu gdje su posmrtni ostaci naših najmilijih, gdje su oni njih premještali i gdje im kosti počivaju. Ali neka ne šute, neka uzmu u sve one koji, neka pitaju sve one koji nešto znaju. Pijetet prema žrtvama i ove su godine kao i ranijih na obalu Dunava došle iskazati aktivistice udruge Žene u crnom iz Beograda. Mi smatramo da je naša dužnost u Srbiji da govorimo o tome da je to nije njihov lični bol, nego je kolektivna patnja i da se mora upisati u kolektivnu memoriju, zato što je to jedan preduslov također i za zajednicu onih iz kojih su došli da napadaju Vukovar, da povrate svoju ljudskost. Mislim da mi činimo onoliko koliko možemo skromnim nekakvim činovima. A pitanje ljudskosti onih koji su odlučivali o sudbini vukovarskih zarobljenika 91. potegnuo se svake godine i na lokaciji poznatoj kao farma Lovas. Zločin na mjestu između Borova i Dalja, gdje su također u masovnoj grobnici nađeni 2001. godine ekshumirani posmrtni ostaci ubijenih vukovarskih zarobljenika, branitelja i civila. Položenim vijencima, upaljenim svijećama i molitvom i njima je odana dužna počast. Na ovom mjestu gdje sada stojimo, na farmi Lovas, pronašli smo ostatke naše 24 naše žrtve, gdje je krvnik uistinu neljudskim načinom ubio, uništio živote, a ono što je još najgore, prilikom ekshumacije je pokušao sa životinjskim kostima i sa svim ostalim stvarima prikriti ovu masovnu grobnicu. Iako institucije Hrvatske ulažu znatne napore u pronalasku nestalih iz vremena Domovinskog rata, još uvijek je velik broj onih čija sudbina nije poznata i čije kosti leže na nekim do sada neotkrivenim mjestima. Hoće li zavjet šutnje onih koji znaju istinu ikada biti prekinut? Dodajmo da se program sjećanja u Vukovaru nastavlja i sutra. U 9:30 bit će odana počast žrtvama koncentracijskog logora Velepromet, gdje će uz polaganje vijenca i misu zadušnicu biti upriličena projekcija filma Vukovar 1991. U 10:15 s memorijalnog groblja kreće 14. mimohod udruge djece poginulih i nestalih branitelja. Vi ste naš ponos, mi smo vaša snaga. Sve do Ovčara, gdje će u 13:00 pod nazivom Ovčara vječna rana započeti prigodni program u sjećanje na više od 260 branitelja, civila, ranjenika i medicinskog osoblja odvedenih iz bolnice i ubijenih na Ovčari. U nastavku dnevnika evo i aktualne epidemiološke slike Hrvatske. U posljednjih 24 sata u Hrvatskoj od zaraze koronavirusom ili s njom umrlo 65 osoba, a zabilježena su 2234 nova slučaja zaraze, priopćio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Broj novozaraženih dolazi na 5626 testiranja koja su jučer obavljena u Hrvatskoj. No s obzirom da je bio neradni dan, obavljeno je manje testiranja nego inače, pa je i broj novozaraženih manji. U bolnici se nalazi 2539 osoba oboljelih od COVID-a, a 327 je na respiratoru. Ukupno su aktivna 34.973 slučaja. U Vukovarsko-srijemskoj županiji u posljednjih 24 sata 69 je novih pozitivnih osoba na COVID-19, od posljedica bolesti uzrokovane koronavirusom preminulo je čak 5 osoba, izvijestio je lokalni stožer. Zbog teškog općeg stanja u Vinkovačkoj i Vukovarskoj bolnici hospitalizirano je 86 osoba. I na području Osječko-baranjske županije visok broj preminulih. Bitku s COVID-om u proteklih 24 sata izgubilo je 7 osoba, a potvrđena su 224 nova
nova slučaja zaraze. Umrle su 4 osobe iz Osijeka, te po jedna iz Belog Manastira, Đakova i Laslova u dobi od 60 do 83 godine, a do sada je u studenom ukupno umrla 71 osoba, priopćeno je iz stožera. Što je potrebno kako bi se uspjelo u IT sektoru, najbrže rastućem sektoru u ovom trenutku? Odgovore na ovo pitanje zainteresirani su mogli dobiti na sastanku i druženju predstavnika IT tvrtki s područja Vukovarsko-srijemske županije, održanim u poduzetničkom inkubatoru Vinkovci. Toni Trivković iz Split Tech City-a, udruge čiji je osnivača koja potiče i razvija IT sektor Splita i regije, ovom prilikom savjetovao je svima koji su zainteresirani za posao u navedenom sektoru da se povežu sa zajednicom i dijele svoja iskustva i znanja, jer se to, naglasio je, pokazalo najboljim receptom za uspjeh. Split Tech City zajednica sastavljena je od dobronamjernih i progresivnih tvrtki, startupa, udruga, inicijativa, ustanova i pojedinaca. Zajedno potiču i razvijaju IT sektor Splita i regije. Udruga je pokrenuta 2015. godine, a situacija tada potpuno drugačija od ove današnje. Tvrtke nisu bile sklone dijeljenju, nisu bile sklone dobrovoljne podržavati neku organizaciju, to jest udrugu kao Split Tech City. Međutim, u međuvremenu smo izrasli do situacije da imamo 53 tvrtke koje podržavaju rad naše udruge. Udruga provodi razne aktivnosti kako bi poboljšala situaciju, zadržala kadar, ali i studentima pružila informacije što sve mogu napraviti u svome gradu, nastavlja Trivković, predsjednik i osnivač Split Tech City-a, dodavši kako mlade ohrabruju i potiču da pokrenu svoje tvrtke. Sajti zajednicom Vukovarsko-srijemske županije imaju, kaže Trivković, puno toga zajedničkoga. Mislim da definitivno imamo puno sličnosti. Daleko smo od Zagreba i jedni i drugi. I mislim da nam je to i prednost. Evo, osobno iz perspektive vlasnika ove tvrtke mogu reći da je mene to potaklo odmah da idem globalno. A savjet Vinkovčanima koji žele biti aktivni dionik IT sektora? Ja bih savjetovao da se povežu sa zajednicom, da dijele svoja iskustva i znanja. Postoji u Vinkovcima puno ljudi koji rade super poslove, imaju odlične tvrtke. A upravo to povezivanje pokazalo se kao bitna karika u lancu uspjeha. Potpora je važna i od lokalne uprave i samouprave, pa tako i grad Vinkovci, tvrdi resorni pročelnik, nastoji pratiti svjetske trendove i osluškivati potrebe svojih poduzetnika. Sve više i više nastojimo pomoći razvijanju IT sektora. To činimo kroz razvoj infrastrukture. Znate da je značajan broj IT-evaca i ovdje u inkubatoru smješten i u našem tehnološkom parku. To činimo kroz naš program poticanja poduzetništva. I zajedno sa županijom nastavlja Niče, grad je uspio dovesti Fakultet računarstva u Vinkovce. Znači, radimo na stvaranju novih kadrova koji će razvijati ovaj sektor, a samim time i grad Vinkovce. Stanje u IT sektoru na području Vinkovaca i Vukovarsko-srijemske županije je, kažu upućeni, zadovoljavajuće. Znamo su i prošla godina bila teška za sve i ova vezano za korona krizu. Međutim, ispostavilo se da IT sektor je preživio tu krizu, vjerojatno među najboljima među ostalim industrijama. IT sektor raste i nastavit će rasti tim tempom. Ne zovu ga bez razloga najbrže rastućim sektorom u ovom trenutku. U IT sektoru sve zemlje svijeta su jedna drugoj konkurencija, no s druge strane sve one su i potencijalna tržišta. Kada je riječ o Vukovarsko-srijemskoj županiji, cijela IT priča dodatno će biti zaokružena kada zaživi regionalni centar za digitalizaciju i razvoj, jedan od strateških projekata županije, a koji bi IT tvrtkama trebao stvoriti dodatnu infrastrukturu i potporu, te im omogućiti konkurentnost na domaćem i međunarodnom tržištu. Kao i proteklih godina i ove godine, u razdoblju od 22. do 27. studenog provodit će se preventivno sigurnosna akcija nadzora tehničke ispravnosti vozila, dani tehničke ispravnosti vozila. Akcija će se provoditi u svim stanicama za tehnički pregled vozila na području Republike Hrvatske pod pokroviteljstvom Nacionalnog plana sigurnosti cestovnog prometa u suradnji s Hrvatskim autoklubom i Centrom za vozila Hrvatske.
Akcija je prvenstveno usmjerena na mogućnost obavljanja besplatnog pregleda vozila u stanicama za tehničke preglede uz poticanje vozača da pravovremeno preventivno kontroliraju ispravnost vlastitog vozila kako bi sigurno sudjelovali u prometu. Prilikom pregleda vozila kontrolirat će se opće stanje, kočnice, donji postroj vozila, ispušni plinovi i svjetlosna signalizacija. Cilj je isključivo preventivni, a pregled vozila obavlja se besplatno za sve vlasnike vozila koji se pojave na pregledu sa zamolbom da se njihovo vozilo pregleda i utvrdi tehnička ispravnost ili neispravnost. Iz Policijske uprave Vukovarsko-srijemske napominju da besplatni pregled vozila u ovoj akciji ne zamjenjuje redoviti tehnički pregled, te da u sklopu ove akcije neće biti sankcioniranja vlasnika za čija se vozila utvrdi da su tehnički neispravna, nego će ih se nakon savjetovanja o načinu otklanjanja neispravnosti uputiti u ovlašteni servis. Prvih 15.000 vozača koji budu sudjelovali u akciji bit će nagrađeni prigodnim poklonima. I bilo je ovo sve u dnevniku. Prije odjave podsjećamo na vijesti koje su obilježile dan. Komemorativnim skupom žrtva Borova naselja za domovinu obilježena je 30. obljetnica sloma obrane ove vukovarske gradske četvrti i stradanja hrvatskih branitelja i civila. Sudbina i mjesto posljednjeg počivališta mnogih odvedenih iz Borovo Komerca do danas su nepoznati. Večeras u 20 sati i 10 minuta premijerno prikazujemo dokumentarni film Gdje je Miro, posvećen Vinkovčaninu Mirabelu Matičiću izvedenom 91. iz Borova Komerca, koji je do danas na listi nestalih osoba. Nakon polaganja vijenaca podno ostataka Borovo Komerca i mis Zadušnice, program sjećanja nastavljen je u Borovu na obali Dunava, gdje spuštanjem vijenca i ruža u rijeku odana počast svim žrtvama koje su nakon sloma obrane Vukovara i Borova naselja zarobljene, dovedene u tadašnje Borovo selo, ubijene i bačene u Dunav. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.